Zaprešićki Max teatar sa pripadajućim dramskim studijom za djecu i odrasle konačno je nakon dugo iščekivanja, a pridržavajući se svih epidemioloških mjera, ponovo počeo i sa radom uživo. Čekamo sada da nam dopuste da igramo. Znači, još uvijek nisu mjere takve da možemo igrati za publiku, ali se spremamo kao da ćemo uskoro izaći. Prva predstava koja nam je ostala još iz 12. mjeseca, koju smo se nadali da ćemo dirati, je Snježna kraljica. Kontinuitet rada nije prekidan unatoč pandemiji. Polaznici su od 11. mjeseca prošle godine bili vrlo aktivni online putem aplikacije Zoom i društvenih mreža, no sad se vraćaju u svom standardnom planu i programu. Sistem rada Max teatra Zaprešić je, znači, glumačkog studija, da se sa svakom grupom napravi jedan proces rada na predstavi. Da djeca, mladi i odrasli vide kakav je taj proces rada na ulozi, kako je to izaći na scenu, kako je imati vlastito scensko samoosjećanje. To je neki program koji provodim već 10 godina u Zaprešiću i pokazao se jako, jako uspješan. Djeca zaista vole i dobiju posebnu energiju kada dođemo do projekta predstave. Dramski studio smo posjetili u terminu predviđenom za najmlađi uzrast, odnosno predškolce, jer smo htjeli da i mali veliki s nama podijele impresiju zbog ponovnog okupljanja, druženja i igre. Želiš biti glumac kada odrasteš? Aha. A ko ti je najdraži glumac? Vijek Norman. Dobro. Sad ćeš mi malo ti reći kako ti je bilo raditi od kuće? Grozno. Zašto? Zato jer sam onda buljio u kompjuter. A uživo je puno bolje zato jer se igramo. Što ti je najviše nedostajalo uživo? Prijatelji. Doma mi baš nije bilo super jer mi je mama inače uvijek bila zatvorila vrata jer je ona imala trening. Pa da, bilo je ponekada malo dosadno. A što vam je najdraže tu? Što najviše volite raditi? Pa najviše volimo raditi ovako muzeji, ali kad za nagradu možemo nekad igrati mafiju pa nam je to omiljena igra. A je li imate vi nekog omiljenog glumca ili nešto tako? Ja nemam. Jedino volim malo previše viteza. Ciljevi i metode rada prilagođeni su dobi polaznika. Djeca kroz igru uče surađivati s drugima, vježbaju svoj glas i govor, poboljšavaju fizičku koordinaciju, disciplinu, razvijaju maštu i samopouzdanje. Sa ovom malom grupom je najbitnije postaviti temelje. Tako da s njima radim sve moguće vježbe i igre za ansambl, za stvaranje ansambla, za stvaranje povjerenja, za stvaranje osjećaja sigurnosti, kako bi u neko dogledno vrijeme došli na scenu. Dramski pedagozi pomažu djeci i mladima uz pomoć dramskih igara, vježbi i improvizacija rješavati različite problemske situacije, te potiču i njihov intelektualni razvoj, a sve je to daleko lakše uživo. Pa nisam ih vidjela nekih 2 mjeseca, ali zapravo smo se redovno vidjeli preko Zooma. Većina ove djece je bila na Zoomu svaki dan, ali definitivno je različit osjećaj uživo i puno je veća sreća, puno su oni slobodniji, kreativniji, sretni, više se druže, razigrani. Kapacitet svih dramskih grupa je odavno popunjen, no iz Max teatra poručuju da se za one koji to dovoljno žele ipak pronađe još pokoje mjesto.